Lijep pozdrav svima! U ovom videu pokazat ćemo kako izraditi prvi projekt u Project Plus programskom alatu. Nakon što pokrenete Project Plus, na početnoj stranici prikazuju se mogućnosti odabira predloška za novi projekt. Možete odabrati Axioline F izvedbu, uključujući i Axioline Smart Elements module, kao i inline izvedbu. U svakoj izvedbi, kao početni element moguće odabrati PLC Next Controller, standardni kontroler, ili komunikacijsku jedinicu za I.O. distribuiranu stanicu. Najprije ćemo izraditi inline I.O. stanicu u kojoj će početni element biti standardni kontroler, odnosno PLC. Pod grupom Inline odaberite Standard Controller with I.O.s. Project Plus kao osnovni PLC u inline izvedbi postavlja ILC131 ETH, Ukoliko trenutno postavljeni PLC ne zadovoljava zahtjeve na signale, prožik Plus sam postavlja PLC boljih performansi. Naravno, možete i sami promijeniti vrstu PLC-a. Označite trenutni PLC i u donjem desnom kutu odaberite željeni PLC. Za unos količine signala, s lijeve strane odaberite vrstu signala, a zatim unesite njihovu količinu. U ovom primjeru unijet ćemo 64 digitalna ulaza, 64 digitalna izlaza, 4 analogna ulaza i to strujna, 4 temperaturna ulaza, 4 analogna izlaza, također strujna, jedan komunikacijski modul za RS485 komunikaciju i 1 modul za mjerenje energije. Signali se mogu dodati i drag and drop metodom. Ukoliko je potrebno, Project Plus sam postavlja dodatni napajački modul. Konačno, izrađeni projekt može se i pohraniti putem izbornika File Save As. U sljedećem videu pokazat ćemo kako možete mijenjati i prilagođavati postavke signala i odabranih modula.